Iskoristio sam mjeru za samozapošljavanje, otvorio sam vlastiti biznis i želja mi je svoju mladu obitelj ostaviti u Slavonskom Brodu. Godinu i pol dana nisam imao nikakav posao i onda sam upao u ovaj program za duže nezaposlene i tu sam završio obuku 6 mjeseci. Nakon toga sam dobio posao. Iskoristite mjere koje vam se nude i ostvarite želje ovdje u Hrvatskoj. Program je financirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.